Nakon što se emisija podela budžeta održala na imanju u Šimanovcima, uslijedio je iznenadni sukob Jelene Ilić-Marinković i Žane Đorđević-Milinković, poznatije kao Žana Omnija, što je rezultiralo fizičkim okršajem. Urgentnom odlukom velikog šefa, supruga Ivana Marinkovića, kažnjena je oduzimanjem tromesečnog honorara, a sada je na društvenim mrežama osvanuo i snimak makljaže. Naime, kako se može vidjeti u videoklipu koji je užasnuo javnost, žena je uspjela da isprovocira Jelenu spominjujući joj abortus, što je izazvalo da Marinkovićki padne mrak na oči i fizički nasrne na svoju cimerku. Sve se desilo u sekundi, a nakon što je skočila na omniju i oborila je na krevet, Ivan Marinković je dotrčao kako bi sklonio svoju ženu i pokušao da je obuzda. Agresivno ponašanje u reality programu elita nije neuobičajeno, ali je definitivno nešto što se ne toleriše. Kako je fizički kontakt kršenje jednog od glavnih pravila življenja na imanju u Šimanovcima, veliki šef je bio prinuđen da odmah reaguje i sankcioniše nasilje koje je nedopustivo.